Sada vas pozdravljam i radujem da ste ovako srećno prijedili slavu i da se tu osjećate ugodno. Pozdravljam poslužitelje koji su baš dobro bili i poslužitelje. Vi dobro znate da narod nam kaže muke je žab uvodu na njega. Tako i ove mene nagovaraju jednu stvar koju već svi znate kako ja rado napijavim pjesmu. Zašto majice pjevaju? Zato što danas u našem društvu, ne samo u BiH, nego u svijetu, dostojanstvo majke je srosti. U narodnom poslovici kaže da majka nosi tri ugla kuće, a muškarac jedan. Zato, nažalost danas ne smijemo svetiti sumnje da smo svi bili odvikani od majčinog srca. I ja kao 13. djete u majke, odnikam sam 45. došao na svijet. U ta teška vremena. Majke su zaista koji su to pravi heroji. A mi zaboravljamo da imamo 4 majke. Prva majka koja nas je fizički rodila mlijekom, dojila. Ne treba ima tu vaš što to znači majčinstvo. Ja sam pratio kao poslodavac, sudnju muku. Majke to najbolje znaju, ali prave majke. Ne sliča, ali prave majke. Posebno to moramo vrednovati. Drugo moramo vrednovati i majku domovinu. Jezik majke. Tu sam tužan. Znate, narod nam kaže ono što čovjek voli od one pjeva. Treća majka je majka crkva koja nas je krstila, ona nas je rodila da budemo djeca Božja. I tu majku treba znati. Kaže na jednom skupu, cigan će izgubila svoju majku, pa ga pita je kakva je tvoja majka, koja je najljepša na svijetu. Majka je najljepša. Četvrta majka je ona koju je naš hrvatski narod posebno obilježava štovanje majke Božje. Na svim prostorima, ja vjerujem da nema naše obitelji, barem u Istri, bez slike majke Božje. Ona je prisutna u našim obiteljima. Zato ja rado volim ovu pjesmu majci pjevati, jer smatram time želim probuditi ljubav prema majčinstvu. A ono što se voli, o tome se pjeva. Zato, evo, želim zajedno s vama, ne sam, zapjevati tu pjesmu majčinstvu. Tebi, majko, mislile ti,